ljetnih sezonskih sniženja u Portanovi znači da su popusti još veći, a cijene još povoljnije nego u prvom krugu. Ovo je izvrsna prilika za kupovinu odjeće, obuće, elektronike, kućanskih potrepština i drugih proizvoda po još povoljnijim cijenama. Majicu, hlače. Majica, hlače. I cipele. Patike neke. Traže se još nešto? Pa ne. To je neku posebnu prigodu ili? Da, da, za svatove. Aha, za svatove. Zadovoljni? Da, da. Ponudom, cijenama? Ma dobro je. Obuća, odjeća, ali čak i zimska odjeća. Već sada? Sada. A, znači sada se kupuje iz... Tako je, leti zimsko, zimi, ljeto. Može li se uštediti što tako? Može i tekako. Zadovoljstvo ponudom i cijenama? Je, odlične su cijene. Kupilo se... Majica i ovaj, evo, odjedni predmeti se traže, sad koji su potrebni. Uglavnom odjeća, nešto za ljeto ili? Za ljeto, da. Jel se traži još nešto? Pa u biti, većinu smo ovo kupili, tako da, eto. Da. Zadovoljni sniženjima, zadovoljni ponudom? Pa jesmo. Za djecu kupujemo, idemo na more, pa malo obnova garderobe, tako da ono, za sebe preskačem. Za sad, da, za sad, tako je, da. Ove godine, zadovoljstvo ponudom i cijenama? Pa je, evo, sve pronađemo. Šta god njima padne napad, svega ima. Posjetite Portanovu i iskoristite drugi krug ljetnih sniženja. A ako vam treba inspiracije, tu je novo ljetno izdanje Portanova Inside. Stiglo je vruće ljeto, a plaže i bazeni nova su modna pista. Upravo zato ljetni broj Portanova Inside-a donosi vam savjete kako i na kupanju biti modno osviješten, te gdje u Portanovi pronaći ove it komade. Ova nešto jednostavnija odjevna kombinacija idealna je za opuštene, ali stilski usklađene trenutke na suncu. Ovaj outfit spaja vibrantne boje, prirodne materijale i praktične dodatke za savršen dan na plaži. Tirkizna boja lisca kupaćeg evocira osjećaj mora i ljetne svježine, savršeno se slažući s preplanulim tenom. Nakon plivanja prebacite se na lagane i prozračne komade iz kalcedonije, lanene hlače i košulju. Ovi komadi su idealni za toplinu ljetnih dana jer omogućavaju koži da diše i pružaju osjećaj lakoće. A modni dodaci su ono što će upotpuniti svaku kombinaciju. Birkenstock papuče, Benetton torba u jarkim bojama, optika Anda, sunčane naočale. Uz Twister Fun Park i Portanovu ljetni školski praznici zabavni su i na kopnu, pogotovo kada je u tijeku 50% popusta na igru. Posjetite Twister igraonicu od ponedjeljka do petka od 9 do 13 sati i neka se vaši mališani igraju u pola cijene. Čeka ih rashlađena igraonica i super provod, a pratnja jedne odrasle osobe uključene u cijenu. Vidimo se! Ova subota bila je rezervirana za još jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi u Portanovi u partnerstvu s Gradskim društvom Crvenog križa Osijek i Kliničkim zavodom za transfuzijsku medicinu KBC Osijek. Mnogi od vas već su upamtili jer je svaka nedjelja u srpnju bila neradna, no za one koji nisu, trgovine neće raditi niti ovu nedjelju, 28. srpnja. Drugi kat, poznatiji kao kat zabave, radit će prema prilagođenom radnom vremenu. O točnom radnom vremenu drugog kata informacije potražite na www.portanova.hr.